Mene niko nije zvao iz jednostavnog razloga što ja jasno artikuliram činjenice, a vi uz dužno poštovanje cijenim i vas i vašu profesiju, vi namećete stalno nepostojeće stanje. Dakle, ne postoji desnica ni ljevica, korupcija nije lijeva ni desna, postoje interesne strukture koje će mimo svih razlika uvijek surađivati, a na štetu hrvatskih građana. A ja vam odgovaram onako kako mislim da trebam na to odgovoriti, jer kada govorite o desnici u Hrvatskoj, imam osjećaj da namjerno na neki način crtate na zid neke podjele koje nisu uopće postojeće. Kakva desnica? Je li Vladimir Šeks desnica? Je li Andrej Plenković desnica? O čemu vi pričate? Ja to ne razumijem. O čemu vi pričate? Ja vam govorim sljedeće. U Hrvatskoj... Dakle, ponavljam, nitko me nije zvao, a u nastavku sam vam nastojala objasniti da su te nametnute, lažne podjele o nekakvoj ljevici i desnici u Hrvatskoj isključivo u svrsi da bi se postojeće stanje zadržalo. Razumijete? Hrvatska jest duboko podijeljena država, ali je podijeljena na korupcionaške vladajuće strukture i one iz kojih oni crpe svoja financijska sredstva, a to su hrvatski građani. Samo toliko.